Zašto sam ostao sam? Bila je tema susreta hrvatskog nadzemlja. Predavač Frante Bešić na zanimljiv način okupljenima istaknuo različite razloge zbog kojih netko ostaje sam, ističući kako problem mogu biti i roditelji. Zašto? Zato jer ako si dijete koje je odgojeno u Hrvatskoj, onda te se uvijek loše naglašavalo, a dobro se podrazumijeva. I to ne samo tebi u tvom životu, nego dovede tu ni curu kuće, znaš. I ona kaže, ti taka momčina, vidite, kodvrda odvaljena, nu šta snaša, nu, kakva ti je ovo cura? Ili s druge strane dovede curu, a čača govori, ti taka cura, pa za ovog moga šunju ideš, pa da trebaš ti sebe što ga boljega momka naći. To su konkretne rečenice koje naši roditelji izgovaraju. Ako neće možda pritom osobom, oće kad smo sami. I ono najbolje po završetku fakulteta što možete napraviti da bi se udali, oženili, je odseliti od roditelja. Koliko daleko? Toliko daleko da mate ne može u kućnim papučama doći do tebe. Predavač je rekao kako su jedan od problema svakako i posljedice iz prošlih veza. Kompleks manje vrijednosti koji se kroz te posljedice skupio, gubitak sam i sebe iz razloga da bi se nekome svidjeli. Učinit ću sve što ti od mene tražiš, učinit ću sve što ti od mene očekuješ, sve što pitaš, sve ću ti dati. Šta će se na kraju dogoditi? Veza se prekinula, veza se završila, ti ostaneš povrijeđen, izgažen, ili ona ostane povrijeđena, izgažena i nije spremna za ući u novu vezu. Nije spremna ponovno riskirati. Zašto? Strah da ne bude povrijeđena. Njega je strah da ga neko opet ne ponizi i ne omalovaži kao što mu je napravila bivša cura. I on se u to ne usuđuje ući. To je jedan dio. Drugi dio je kad zapnemo u vezi. Veza završila. Iz veze izašli, ali mi smo još uvijek unutra. Frante je naglasio kako mladi predugo znaju ostati u različitim katoličkim krugovima. Ono što je jako bitno je napustiti na vrijeme i framu, i skac, i nadzemlje, da vam se vas zove sili da triba, i nadzemlje, i razne druge skaute, znači razne druge udruge katoličke ili bratstva, zajednice u kojima boravite. Zašto? Prerastemo ih u jednom trenutku. Ova tema je pobudila veliki interes mladih, te se u velikoj dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu tražilo mjesto više. Očito se ljudi danas pitaju zašto oni ne mogu naći idealnog partnera ili idealnog prijatelja, jer u kontekstu samoće ne govorimo samo o ljubavnom odnosu, nego i o prijateljskom, o obiteljskom odnosu i zašto se ljudi osjećaju sami. Pogotovo sad, opet, nakon svega što se izdogađalo u zadnje dvije godine, to je možda još i veći problem današnjice, pogotovo kod mladih, ali i kod starijih ljudi koji su ostali sami u 30. godinama. Mi možemo primijetiti da to tek sada dolazi kao jedan veliki problem, šta ću i kako ću ja danas. A kako starost ne biste dočekali sami, ekipa iz nadzemlja već sljedeći mjesec priprema zanimljiv susret. U veljači imamo susret na kojem će se održati srcolovka. Srcolovka je naša popularna ljubavna spajalica koja povezuje ljude, znači jedna dama i jedan mladić na osnovu različitih pitanja, na slijepo biraju osobu s kojom će otići na prvi dejt i evo večeras smo mogli čuti informaciju da je ona u 50% bila uspješna, što je dobar postotak.